Svaki lov počinje puno prije nego što zakoračim u lovište. Priprema opreme dio je cijelog doživljaja, provjera puške, slaganje ruksaka i zadnji pogled da je sve spremno prije izlaska na terenu. Vožnja prema lovištu nikad nije samo put od točke A do točke B. To je trenutak kada sve svakodnevno ostaje iza mene, a fokus polako prelazi samo na prirodu i teren. Na ovim izlascima koristila sam setup kojem u zadnje vrijeme stvarno vjerujem. Firefield Shooting Stick koristila sam za osmatranje i brzu stabilizaciju na terenu, dok mi je KJI monopod bio odličan za mirnije i duže čekanje. Za promatranje divljači koristila sam Sightmark Solitude dalekozor, posebno u trenucima kada treba detaljno pregledati rubove šume i livade. Prije nego što sam vidjela srnjaka, dosta vremena provela sam samo promatrajući divljač i njeno ponašanje. Takvi trenuci su meni jako važni jer lov nikada nije samo hitac. To je promatranje prirode, razumijevanje kretanja divljači i strpljenje. U Sightmark dalekozor mogu jasno pratiti detalje čak i kada se počinje spuštati mrak. U takvim situacijama dobar dalekozor stvarno čini razliku. Kroz nekoliko izlazaka vidjela sam više mlađih srnjaka. Bila su mlada grla i odlučila sam ih samo promatrati i nastaviti čekati. A nekad je i najbolja odluka upravo strpljenje. Ne završava svaki susret pucanjem i baš je to jedan od razloga zašto toliko volim ovakve lovove. Svaki izlazak donese neku svoju novu priču. Na posljednjem izlasku smjestila sam se uz gusti dio terena i kanal obrastao vegetacijom. Taj put sam koristila KJI monopod tijekom osmatranja. Ono što mi se kod njega posebno sviđa je stabilnost tijekom dužeg promatranja, a opet dovoljno je lagan i praktičan za brzo reagiranje na terenu. Prije nego što je divljač izašla na čistinu, uz pomoć termalnog monokulara primijetila sam kretanje u gustišu. To mi je dalo dovoljno vremena da se pripremim, smirim i fokusiram na mjesto gdje sam očekivala da će izaći. Prvo je izašla srna. Iza nje se pojavio mladi srnjak. Mlado grlo koje sam odlučila samo promatrati i nastaviti čekati.
Nedugo zatim pojavljuje se još jedna srna, a prati je srnjak. I ovo je srnjak kojeg sam odlučila odstreliti. Upravo sam pucala srnjaka. Tamo. Baš me zanima kakav je. Srnjak je starije grlo, ikričav, debel vrat. Nakon pucnja mislim da je pao u kanal. Idemo polako prema njemu. O Isus. Idemo ga probati izvući van. Šta je ono? Još jedan. Wow. Nakon uspješnog pronalaska srnjaka, izvukla sam ga i uzela trenutak da još jednom doživim cijeli lov i poštovanje prema divljači. I tada priroda nastavlja svojim ritmom. Dobar dalekozor jedna je od najvažnijih stvari u lovu. A Sightmark Solitude dalekozor pokazao se stvarno odličnim tijekom ovih izlazaka. Od promatranja srna pri slabijem svjetlu do pregledavanja rubova šume i livada slika je ostala jasna i čista. Kod dužeg osmatranja posebno cijenim udobnost i prirodan prikaz slike, bez zamaranja očiju. A u lovu su detalji često presudni i kvalitetan dalekozor upravo je ono što ti omogućuje da ih na vrijeme primijetiš. Nakon nekoliko izlazaka sa Firefield shooting stickom, prvo što se ističe je jednostavnost i lakoća korištenja. Vrlo je lagan i kompaktan i praktičan za nositi kroz teren, a ono što mi se posebno sviđa je koliko brzo može biti spreman za korištenje.
Bilo da samo osmatram, čekam ili trebam brz oslonac za stabilizaciju, sve djeluje prirodno i bez komplikacija. Za lovove gdje se puno krećem i prelazim teren, ovakav lagani setup stvarno puno znači. KJI monopod daje jednu drugačiju prednost u lovu. Najviše mi odgovara tijekom dužeg čekanja i osmatranja jer pruža odličnu stabilnost bez osjećaja težine ili nespretnosti. Sviđa mi se i to što može stajati spreman uz mene dok promatram teren, pa su reakcije brze i prirodne kada se pojavi prilika. U situaciji poput ove, kad sam zahvaljujući termalnom uređaju na vrijeme primijetila kretanje u gustom, upravo mi je i ta stabilnost pomogla da se mirno pripremim za izlazak srnjaka. Lov nikada nije samo trenutak pucnja. To su svi oni sati provedeni u prirodi, promatranje, čekanje, donošenje odluka i poštovanje prema divljači i lovištu. Hvala vam što ste bili sa mnom u još jednom lovu i vidimo se u sljedećem videu.